Hrvatski narod od davnine crpi snagu u molitvi. Pobožnosti Majci Božoj posebno su omiljene. Jedna je od njih i devetnica u susret svetkovini Majke Božje Lurdske. Vjernici u slave 11. veljače. Svjetski dan bolesnika obilježava se na isti datum. Molitva općenito u svim naraštajima, u svim kulturama, kod svih ljudi jest jedna neopisiva snaga koja je ulivena u čovjeka po daru vjere i kojom čovjek komunicira svoju blizinu s Bogom i u Bogu pronalazi utjehu, mir i spasenje. Gospa se u Lurdu 11. veljače davne 1858. godine ukazala 14-godišnjoj Bernardici. Gospa imala krunicu. Danas je francuski grad poznat po svetištu koje posjećuju brojni hodočasnici. Svetišta Majke Božje Lurdske poznata su diljem svijeta. Naglašavajući važnost molitve, mnogi se u Hrvatskoj također okupljaju unutar molitvenih inicijativa. Zadnji dan devetnice i prvi dan korizme obilježio i početak nove kampanje inicijative 40 dana za život. Došla sam moliti ovdje za nerođene već petu kampanju, zato što osluškujući znakove vremena, promatrajući svijet oko sebe, osjećajući subjektivno nezadovoljstvo u njemu, a isto tako i u razgovoru sa prijateljima, obitelji, shvatila sam da i ja moram biti ta iskra promjene koju želim vidjeti u svijetu i to je taj glavni razlog. Znači, osjetila sam da ne mogu govoriti kako nešto nije u redu, kako treba promijeniti, a da ja sama ne činim ništa. Molitva je najjača snaga na svijetu, a danas nam je potrebnija nego ikad. Osobito u ovoj akciji kada molimo i za nerođenu djecu, i za žene koje su napravile abortus, koje imaju velike rane, i za nas, i za čitavo društvo. Jel? Iz osobnog iskustva imam plodove zapravo izmoljenih molitava skupa sa svojom obitelji u konkretnim potrebama našim životnim. A tako mislim da stvarno molitva može doprinijeti u svemu pa i u ovom velikom problemu današnjice. Molitva i post, miroljubivo bdjenje, pomoć bližnjima, ovisno o vlastitim mogućnostima, poruke su naglašene na početku korizme. Inicijativa ih ističe i tijekom pete kampanje, no ima i novosti. Novi poslužiteljski tim brinuće se za duhovnu i materijalnu pomoć majkama. Pjesma Želim živjeti glazbeno je svjedočanstvo o važnosti života. U ovogodišnju kampanju krenuli smo uz pratnju jedne pjesme koja se zove Želim živjeti, koja je nastala kao dar inicijativi 40 dana za život, a snimila ju je Hrvatska estrada uz grupu Emanuel. Grupa Emanuel je ujedno i autor te pjesme i mi smo im prije svega veoma zahvalni s obzirom da je pjesma predivna. Ona slavi život, jako je pozitivna i na jedan afirmativni način poziva majke na to obraćenje, to jest na taj čin rođenja tog djeteta, da se ne boje, da ne budu u strahu, da rode svoje dijete i da mu daju jednu priliku, a to je priliku za život. Molitva za nerođene okupila je borce za život i na početku ove korizme. Moleći za druge, kako priznaju, događaju se i brojna druga ozdravljenja. Molitva zapravo prije svega mijenja prvo nas same jer otvaramo se tako Gospodinu. To je razgovor sa Gospodinom u kojem otvaramo svoje srce Gospodinu tako da on može ući djelovati, mijenjati nas i činiti nas više na njegovu sliku. Isto tako, preko naše molitve se onda izljevaju velike milosti na sve ljude za koje molimo i za koje prikazujemo te molitve, post i bdjenje.